Bilo da su te magije i vražbine u zračnim prostorima, bilo na zemlji, bilo u moru ili na bilo kojem drugom mjestu u polju, neka se odmah ovog trenutka razriješe i ukinu na ovim slugama Božjim, na svim domovima njihovim. Neka se oslobode sluge ove Božje i cijeli domovi njihovi od svakog zlog učinka, magije, zlih očiju, zlih jezika, zavisti, gatanja, čaranja, opčinjenosti, vražbina, proklestava, anateme ili kletve i svake hule ili sile njezine. Neka se sada ponište ta djela tame po znamenju Svetoga križa. Neka ove sluge Božije sada po znamenju Svetoga križa u Isusovo sveto ime, u ime Boga trojedinoga, odmah napusti svaki utjecaj zlih duhova prizivanjem presvetoga imena Tvoga, Oca i jedinorođenoga Sina i blaženog i blagog životvornog duha. Molitvom ovom neka demoni odu, neka pobjegnu, neka se razriješe i raskinu lukavstva njihova. I čitav narod i svaka stvar, predmet, članovi naših obitelji, mi osobno, neka se razriješi od svake sveze, od svakog demona, od svake svezanosti. Sluge ove Božije sa svim domom njihovim i stvarima njihovim, neka budu slobodni i izbavljeni od svih sveza i svezanosti, okovanosti, sputanosti, neka budu izbavljeni od svake slabosti i djelovanja đavla i svakog demona i protivničke sile, svakog dijela mržnje. Molimo ti se, neka se razriješe i neka lukava djela nestanu prizivanjem presvetoga duha Boga Sabaota. Bilo da su ove sluge Božije ili članovi njihovih obitelji, naši znanci, prijatelji, bilo da su svezani u zračnim prostorima ili sputani, neka se razriješe. Neka se sada razriješe. Bilo da se vražbina nalazi na zemlji ili u nadvratniku, neka se odmah sada razriješi po znamenju Svetog križa, ili je možda u pragu kuće, ili je na konjskoj koži, ili u željezu, ili u kamenu, ili zakucana na drvetu, podmetnuta, neka se razriješe, kao dim neka iščeznu.